Nenad Kesanović je iz straha za osobni život ušao u predsjedništvo, međutim moram reći da je odigrao pozitivnu ulogu nesvjesno. Naime, pred svjetskom javnošću, kad smo popunili predsjedništvo legalnim srpskim predstavnicima sa liste izbora, Kecmanovićem i profesorom Pejanovićem, mi smo imali legitimitet i tada smo donijeli jedan dokument koji se zove Platforma predsjedništva Bosne i Hercegovine. To je dokument Avnojevskog profila, sigurno dokument koji danas može da odredi budućnost Bosne i Hercegovine, i moram reći da je Kecmanović aktivno sudjelovao u tome. Međutim, on je bio čovjek koji je jedva čekao da izađe i smatrao da kao član predsjedništva može izaći. Naravno, bilo i onih ljudi koji su jedva čekali da on ode. Na sjednicama je iskazivao jednu karakterističnu zainteresiranost, jer on nije čovjek žrtve, nije čovjek politika, on je bolni van koji bi naučio živjeti, i mogu vam reći ovako privatno, mnogo je pio, pošto ja nisam pio, a imao sam alkohola, onda bi odlazeći iz predsjedništva molio me da mi posudi, da mu posudim bocu viska. Ja sam rekao, gospodine Kecmanović, vi nemate odakle vratiti, ja vam ne mogu posuditi, ali sam mu poklanjao. Dakle, on je jedva čekao da izađe iz predsjedništva. Za nas je bio vrlo bitan, jer smo pred međunarodnom javnošću pokazali da poštujemo ustavnost ove zemlje i donijeli smo platformu koja je imala, nažalost, jači odjek vani nego unutra. To što su kasnije oni koji su imali vlast u Sarajevu izdali platformu, to je problem koji predstavlja drugu stranu ove medalje. Uglavnom, Kecmanović je postao član predsjedništva da bi izašao, otišao je napale i njima je bacio nekoliko lažnih obećanja, došao je u Beograd, mislio je da će ga Milošević kasnije upotrijebiti u raspletu, međutim, on nema političke perspektive, on je mrtav čovjek u političkom smislu.